dan poštovani gledatelji i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zdrav grad zdravog duha. Naša današnja gošća Lisa Liti Vlašić, voditeljica podružnice udruge Roda u Dubrovniku. Dobar vam dan. Dobar dan. Mi smo se imali prilike u prošloj emisiji družiti kada smo raspravljali i govorili o planu i programu dojenja kojeg provodi upravo udruga Roda. Dakle, program dojenja je jedan od programa sa nacionalne razine, u biti koji smo spustili dole u Dubrovniku, u podružnici grada Dubrovnika. Lokalno provodimo radionice, takozvane male škole dojenja, koje su namijenjene trudnicama i njihovim partnerima ili osobama koje su im najbliže prilikom tih prvih dana poslije bolnice. I u biti nekako pripremaju ženu već u trudnoći na ono što ih čeka kasnije sa djetetom. Dakle, prve korake u dojenju, na šta paziti, kako prepoznati prve znakove poteškoće itd. A osim samih radionica, nas je dvije smo savjetnice u Dubrovniku. Treća uskoro završava svoju edukaciju i čim položi, dakle, dobivamo pojačanje. I volimo nekako, kad god uspijemo, i otići u biti doma kada ima potrebe za tim. Najčešće savjetujemo preko naših stranica, ali i preko SOS telefona. Dakle, aktivne smo na savjetovanju putem SOS telefona rodinog za dojenje. Ali u biti, obzirom da se ne može, vrlo je teško nekako savjetovati uvijek preko telefona, tako da ukoliko se zaista radi o nekom možda slučaju gdje se zaista ne uspijeva, nismo 100% sigurni da li kako to ide, onda znamo ponekad i posjetiti majku na njihovo traženje. A svi oni koji nas sad gledaju putem malih ekrana, gdje vas mogu točno naći? Dakle, ima Roda Dubrovnik, ima Facebook, svoju Facebook stranicu, odgovaramo, zaista smo ažurni na odgovaranju poruka, tu nas prvo mogu kontaktirati. Postoji, dakle, ima rodin SOS telefon koji isto broj telefona na stranicama roda.hr, ali smo mi cijelo vrijeme nekako i ovdje lokalno dostupne u biti i kroz radionice i kroz cijelu našu mrežu. Koliko partneri aktivno sudjeluju u ovakvim radionicama? Pa ima ih, u biti ima ih sve više, ali mi je zanimljivo u biti kad pričam s tim partnerima kasnije, nakon godinu, dvije, vrlo često ovako ako ih vidim na cesti ili nešto, pa se počnemo ono, vi ste predavali malu školu, sjećate li se? I tako, znam i vrlo često iskoristiti tu priliku i pitati kao ono, pa kako vam je bilo? Jer bude uvijek, naravno u puno manjem broju dođu partneri, iako uvijek pri svakoj prijavi nekako motiviramo žene da povedu svoje partnere, važno da i oni znaju o čemu se radi, da su i oni uključeni i u biti da u tim nekim trenucima navala hormona ili kako god htjeli nazvati, da nekako i oni budu tu neka mirna ruka, da i oni nekako mogu smiriti situaciju i biti uvjereni u određene brojke, količine, znači nekakve prve znakove. Ali baš mi jedan tata sada, nedavno mi je bio rekao biti kako je cijelo vrijeme nije htio ići na tu radionicu i kaže ono kako ga je partnerica stalno nagovarala da mora ići. I bio je cijeli da neće on tamo među nekim ženama, nekakve dojke tamo priče i to. I baš nije htio ići. I kasnije je rekao da je u biti da mu je jako drago da je došao. I cijelo vrijeme, sljedeću godinu dana dok je ona dojila, da bi on svako malo bi došao i rekao a pa to je to ono o čemu se pričalo. Ili ne znam, kad bi počeli brojati one pelene svaki dan, onda bi on izvadio onu tablicu i rekao ali ne plaće zbog toga, ima danas 4 pokakane, oni su okej. Tako da u biti, ne znam, baš mi je drago kada dođu. I drago mi je da se u Dubrovniku nekako povećava. Već u Zagrebu skoro svaka dođe sa partnerom. Ovdje kod nas još uvijek nije tako, ali se povećava taj broj iz godine u godinu, iz radionice u radionicu. I ono što ćemo se još malo, na što ćemo se zapravo još malo osvrnuti, to je SOS telefon. Ukratko, čemu on služi, koji je broj, na koji način se može bilo tko javiti? Dakle,
On je namijenjen trudnicama prvenstveno, odnosno ne trudnicama, majkama prvenstveno, majkama koje imaju poteškoće u biti u dojenju, koje imaju neko pitanje. Iako se nerijetko dogodi da nas nazove otac ili svekar vas isto često zvati da ona provjeri da li to stvarno ide tako. Ali uglavnom nas majke zovu. Zovu nas još kad su u bolnici, zovu nas od doma, zovu nas kad im je dijete ima 2 godine. U biti, princip savjetovanja je mama mami. Mi ne dajemo nikakve savjete o lijekovima, o nekakvim zahvatima i tako dalje, već je princip mama mami. Naša edukacija traje preko godinu dana i imamo dodatne edukacije komunikacijske, u biti kako prenijeti informaciju, kako prenijeti svakoj osobi, u biti na drugačiji način se prenosi obzirom na osobu koja je s druge strane linije. Ali u biti se tu radi o savjetima, pa mogu reći zaista svakakvim, od onih kako staviti dijete pravilno do upita kada mogu početi dodavati nešto drugo, do upita evo sad je ljeto, vruće, pa mogu li barem malo još vode i pitanja zašto bi uopće dojio, i do onoga mene boli i uplaču žena koja zove i kaže nema mi sad dežurne pedijatrice, nema mi nikoga, možete li nam vi nekako pomoći. Dakle, zaista pitanja su razna. Drugi važan projekt kojeg provodite, to je sigurnost u autosjedalici. Točno. Njega smo isto već par godina ga provodimo u Dubrovniku. Ima nas 3 savjetnice i u biti osim nekakvih davanja informacija, odgovaranja na pitanja koje zaprimamo skoro na tjednoj razini putem Facebook stranice Rode Dubrovnik, organiziramo periodično preglede sjedalica. Dakle, kada nam roditelji dođu u autu, znači s autom, sa sjedalicom, sa djetetom u sjedalici, i onda zajedno sa roditeljima u biti prvo pregledamo tu sjedalicu, da li ističe rok, da li istekao rok, da li su svi remenčići pravilno postavljeni. Znači to ima rok trajanja. Naravno da ima rok trajanja obzirom na plastiku. Dakle, svaka plastika ima određeni rok trajanja. Plastika kada prođe svoj rok trajanja, ona postane tvrda. U slučaju nesreće ona puca. Dođete do apsurda gdje u biti sjedalica može ubiti dijete ako je sjedalica stara, ako sjedalica nije dobro pričvršćena u auto i tako dalje. Tako da naravno da ima rok trajanja. Sada su sjedalice sve bolje i kvalitetnije, plastika je sve kvalitetnija. Tako da sada ide taj rok trajanja 7 do 10 godina, ali ona ima jedan kao žig, baš je utisnut u plastici, gdje se vidi točno kad je ona proizvedena. Dakle, nije stvar kad je ona kupljena u dućanu, već kad je ona proizvedena. I znamo imati povremeno upite od strane trudnica koje kupuju prvo jaje, u biti sjedalicu jaje što zovemo. I onda im uvijek kažemo kada je kupuje u dućanu, da ih zamoli da ona okrene, pogleda taj pečat, jer možda je ta sjedalica stajala u skladištu 2 godine u Zagrebu pa u Dubrovniku i tako dalje. Dakle, taj dio je važan da se pogleda kad je ona proizvedena. I obzirom na taj dan ona ide dalje dok ta plastika u biti izdržava. Da, onda je vrlo bitno, pogotovo kada se određene stvari, recimo jedan roditelj zna proslijediti nekome drugome, pa tako je autosjedalicu koju bezbroj drugih stvari, pa onda je vrlo bitno sigurno pogledati taj... Točno. Dakle, nije problem kada se one nasljeđuju. Važno je da uvijek roditelji pitaju da li je ta sjedalica, dakle da li su imali u autu neku nesreću. Dakle, ne pričamo o katastrofičnoj nesreći, nego bilo kakvu nesreću, da li je doživio auto dok je sjedalica bila u autu. To je prvo pitanje koje je dosta ključno. Drugo je da li je došlo do promjena remena. Dakle, važno je da su svi oni remenčići, oni jastučići u remenima i tako dalje, da su svi originalni od sjedalice. I ukoliko jesu, a rok trajanja još uvijek, dakle još uvijek nije isteklo tih 10 godina, nema problema u biti. Može se ono nasljeđivati. Znači okvirno je nekih 10 godina, ili tako, 7 trajanje? 7 do 10 godina, prije je bilo oko 5 godina, ali sad su sjedalice zaista sve bolje i bolje. Dakle, neko ako nasljeđuje sjedalicu koja je već starija, onda bi stvarno trebalo pogledati
kada je ona, da li ona spada u prošlom toj fazi u biti tih sjedalica, da li je 5 ili je sad u ovim novima kada je 10. Ono što je ključno, dakle, ne radi se, znaju nas često pitati koju sjedalicu da kupimo, koju tako, marku, i koliko to. Koliko vrsta uopće tih? Ima milion vrsta na tržištu i zaista nije važno. Nije važno da li ta sjedalica košta 5000 kuna ili par sto kuna. Važno je da ona prošla atest. Dakle, kada sjedalica ima atest, to je jednako narandžasta naljepnica izgleda. Ako je sjedalica ima atest, ona prolazi sigurnosne provjere, je prošla, ona je u redu za korištenje. Dakle, ona ne mora biti najskuplja na tržištu. To su biti nebuloze, mislim, isto kao i kolica. Imate neka koja koštaju skoro kao moj auto i neka koja koštaju prilično dosta puno manje. Dijete jednako unutra, u biti se gura. Tako je slično i sa sjedalicama. Ima onda raznih vrsta načina, pa nešto ide automatski, ne ide i tako dalje. Ali u biti ako ona ima atest, ako ona odgovara djetetu po težini i visini, ako je ona pravilno prikopčana u autu, dijete pravilno prikopčano na sjedalicu, ona je sigurna. Na koji način roditelj kad dođe u dućan može znati da upravo ta sjedalica odgovara njegovom djetetu? S obzirom da su sjedalice često puta zapakirane i teško ih je otvoriti i svaku pregledati, što je to sve potrebno? Svakako bi im savjetovala da u dućan odu, u kupovinu odu sa svojim djetetom kojem kupuju sjedalicu i da u biti zamole tamo da se dijete ipak sjedne u tu sjedalicu. I jedino na taj način zaista mogu biti sigurni da li je to dijete za tu sjedalicu. Svaka sjedalica ima i za podešavanje tih remenčića, tako da dijete kako raste može, dakle, povećavati, povisivati te remenčiće, ali svakako na onu najmanju da dijete u tom trenutku može pravilno, dakle, se vezati i sjediti u biti u njoj. Kad se radi o zakonskim nekim regulativama, dakle, zakon svakako kaže do 150 cm visine dijete mora biti na prilagođenoj sjedalice. Dakle, ovisno o svojoj visini, da li ide u jaje, da li ide na sjedalici ili pred kraj na booster, odnosno samo ono postolje dole koje se na koje se dijete sjedne u biti. Stvar je u tim remenima, odnosno kada se dijete veže. Djeca kad krenu u osnovnu školu, vrlo često roditelji već tu nekako dali da im pokažu kako su eto oni veliki sada idu u školu ili je njima nezgodno da ih ispred škole vide da su u sjedalici, znaju i vrlo često tu izvaditi iz sjedalice, već sa 7 godina. I to je apsolutno puno prerano. S jedne strane, zato što dijete kada sjedi, ako se već i veže remenom u autu, a remen je previsok, dakle on prelazi preko vrata. Tako da u slučaju nesreće, čak male neke nesreće na parkingu da jako naglo zakoči, taj remen ide preko vrata. Dakle, svađane u biti što ozljeđuje. S druge strane, ovaj drugi koji ide dole gdje se zakači remen, on je preko trbuha. Dakle, na najmekši, najosjetljivije dijelove tijela u biti dijete se ozljeđuje. Ako uzmemo s druge strane, nekako uvijek mislimo, evo tu je škola, tu je vrtić, ma idemo do dućana, dakle tu smo blizu, ma ne mora se ni vezati, ma evo sad plače, ko će ga sada, to je nekako najčešće situacije u biti svakodnevne. Statistički od 80% nesreća se u biti dogodi u naselju, dogodi se unutar tog nekog kruga našeg svakodnevnog gdje vozimo, 80% nesreća. S druge strane, ako uzmemo drugu statistiku koja kaže da da danas djeca najčešće u biti poginu u svojstvu suputnika, ne u svojstvu pješaka, što vrlo često ljudi misle da djeca poginu tako da ih auto pokupi na trotoaru, na pješačkom. U biti ne, u svojstvu putnika. I vrlo često voze roditelji ili neko iz uže obitelji. Dakle, to su neke statistike koje su stvarno poražavajuće, koje su strašne i u biti pokazuju da od 10 djece koje je poginulo u prometu u svojstvu putnika, nevezano
njih 70 bi preživjelo, dakle 70% njih bi preživjelo da su bili pravilno vezani. Drugim riječima, od njih 10 koje je poginulo, njih 7 bi danas bilo s nama ovdje. Dakle, to je jedna statistika koja nam mora na sav glas reći da zaista to nije nešto u što se ulaže, u neku šminku ili ne znam što, dakle u sigurnost, u život naše djece. Kako pravilno namjestiti auto sjedalicu u automobilu? Dakle, to pitanje sad toliko široko. U biti svaka sjedalica ima svoj neki način kako se ona veže. Treba vidjeti da li se ona može u sklopu auta. Dakle, prvo se sjedalica, da li se ona može, odnosno, trebalo bi se vidjeti koji je auto, onda koja je sjedalica i onda koje su preporuke za tu sjedalicu da se prikopče za taj auto. Ono što je važno je da se svaka sjedalica mora jako čvrsto prikopčati za auto. Dakle, ništa, nikako ono kada se sjedalo pomakne od naprijed pa se ono pogura iza kao evo držat će. Dakle, ne, sjedalica se pogura što više naprijed. Dakle, mora biti tog nekog lufta između autosjedalice i ove sljedećeg sjedala auta. Tako da u biti prvo se cijela ta sjedalica čvrsto prikopča u auto i tek onda dijete sjeda na njoj i onda se dijete čvrsto prikopča. Ali u biti nema nekog generalnog pravila jer se stvarno treba vidjeti svaka sjedalica kako se veže. Neke su na dvije točke, neke na jednu, neke na tri, tako da stvarno to ovisi od sjedalice do sjedalice. S kakvim možda problemima, imamo ih tako nazvati, vama dolaze roditelji? Pa vrlo često im je baš to jedan od većih izazova kako sjedalicu pravilno staviti u auto. Dakle, svaka sjedalica kada se kupuje, ona dobije te upute uz nju. One su nekima razumljive, nekima nerazumljive, ali svakako one bi uvijek morale biti kraj sjedalice. One obično unutar u sjedalici ima jedan mali džepić gdje se drži. To bi svakako rekla svim roditeljima da nikako ne bacati. I ako se nasljeđuje sjedalice, isto tako zamoliti da li imaju te upute. I to je nekako rješava većinu problema. Ali ukoliko i nemaju te upute, dakle kako pričvrstiti, svaki proizvođač na svojim službenim stranicama ima upute o svojim sjedalicama. Dakle, samo se treba vidjeti koji točno model sjedalice, onda se to iščekira. U biti, to je prvo nekako pitanje s kojima nam dolaze, kako ovu sjedalicu dobro pravilno pričvrstiti u auto. A drugo je pitanje dokad moje dijete još može ovdje biti, da li ga sad mogu napokon okrenuti u smjeru vožnje kad su maleni, ili pak da li ga mogu kompletno izvaditi iz sjedalice, da li je on sad spreman da sjedi sam u autu. Vrlo često dok oni dolaze na preglede, pa se onda smijemo, dolaze na pregled sjedalice, dijete sjedi na suvozačevo mjesto, a sjedalica je iza. Kao, pa evo, došli smo mi, gledamo, mislimo si, ali na putu do ovdje, dakle, sjediti na prednje sjedalo, kao prvo po zakonu je dosta izregulirano, kao drugo roditelji nisu svjesni da taj airbag iskoči preko 200 km na sat. Dakle, ako se on zabije na trotoaru, ako izleti, taj airbag ubije dijete. Dakle, mislim, to je tolika jedna nebuloza. Ja ih ispred vrtića vrlo često vidim pa se djeca hvale. Ona je mene mama dala da sjedim ispred, ja sam veliki. Ali u biti, voljela bi da se pravimo važni sa nekim drugim stvarima, ne toliko opasne. Koje su to skrivene opasnosti od korištenja dodatnih nekih dijelova za autosjedalicu? Dakle, opasnost je u korištenju bilo kojih dijelova. Znači, vrlo često su te nekakvi gadgeti takozvani, znači nekakve igračkice i tako dalje. Ako one nisu pravilno jako čvrsto prikopčane, a ukoliko se ne radi o istom proizvođaču, odnosno da ih je proizvođač odobrio da mogu stajati, riskiramo to da uslijed sudara da one odlete ili u dijete ili u drugog suputnika i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar je recimo kada na remenima ima razni ti nekakvih jastučića, pa žirafica i tako dalje, neke razne druge stvari koje onak samo lijepo izgledaju, ali u biti su deblje i tako dalje. Dakle, vrlo je važno da je remen odmah uz tijelo djeteta i da vam jedva prođe jedan prst između remena i djetetovog tijela. Dakle, evo i sad je zima.
I ono što stalno apeliramo je da djeca ne idu u debelim jaknama u sjedalicu. Dakle, djeca moraju skinuti te debele jakne, unutra ući i onda mogu obrnuto obući u biti jaknu dok su sjedili ili dekicom ih pokriti ili kako god već onaj roditelji odluče, ali u biti to je ta jedna te ista opasnost. Kada su u debelim jaknicama ili imaju bilo kakve te neke dodatke, pričvršćeni, u slučaju jače nesreće, dakle to je ovoliko zraka u biti između tijela i remena, a uslijed ove nesreće to se samo smanji. Dakle, samo dijete leti u biti iz toga, samo iskočiva sa same sjedalice. Auto sjedalicu ostavljati u autu ili znate ono, neki znaju staviti pa onda izvaditi iz auta pa po potrebi opet staviti? To će samo novorođenče na početku. U biti se ona može ostaviti u autu, ona bi trebala stajati u autu. Ako se radi o jajetu pa se onda ona pričvrsti u kolica, pa se vozi, ono, kad se šeće onda. U biti treba se uzeti u obzir da je jaje, dakle ta sjedalica, lagano zaobljena. Dakle, svakako se ne preporučuje da je dijete u tome dulje od 2 sata radi razvoja kralježnice i tako dalje. Tako da svakako bi rekla da nije najsretnija opcija da se stime da je dijete cijeli dan u jajetu, ali ne vidim neku potrebu da se to diže iz auta stalno, ali vidim potrebu da se stalno pregledava da li je još uvijek čvrsto. Dakle, ne ono jedanput da ste ga čvrsto prikopčali u auto i onda da to stoji 2 mjeseca bez da ga pričvrstite ponovo. Savjet svim roditeljima? Autosjedalica uvijek i bez iznimke, bez ikakve iznimke. Još jedan program koji je vrlo zanimljiv, trebao bi se uskoro možda, ajmo ga tako reći, naći i ovdje u vašoj podružnici, Dubrovačkoj podružnici Rode, to je projekt Klikni pa razmisli. Razmisli pa klikni. U biti se radi o programu koji nas malo uvodi u cijelu ovu digitalizaciju među nama, u biti jedno doba koje je tu, koje ne trebamo negirati, ali u biti nas nekako priprema. S jedne strane bi se fokusirali na djecu, dakle naučiti njih kako se odgovorno ponašati na internetu, kako prepoznati potencijalni bullying, dakle znati ne davati svoje informacije na koji način, ali sve to na jedan interaktivan način, približiti djeci na njima razumljiv način, dakle ne ono suhoparne predavanja, već na nekako dosta njihovim jezikom, rekla bi. Ali u biti se dosta fokusira na taj bullying danas koji se preko interneta događa još i lakše nego uživo. A s druge strane, paralelno bi radili na osvještavanju i djelatnika u vrtićima, u školama i roditelja. Na koji način? Pa kroz razne nekakve edukativne i materijale i radionice i tako dalje. Dakle, mi smo sada nedavno imali Dan prava djeteta gdje smo unutar 10 dana održali niz preko 20 radionica. Između ostalog, bilo je radionice koje su se baš dotakle i te teme, dakle nasilja među mladima i koji su se isto tako na određeni način obraćali roditeljima obrazovnim institucijama, djelatnicima. Tako da bi s time nastavili svakako. Ovo je trenutno program, projekt koji se osmišljava. Dakle, još uvijek smo nekako u razradi i gledamo na koji način najbolje pristupiti tome. Za sada imamo jednu osobu koja je skroz zainteresirana, dakle, preuzeti to, baviti se time. Naravno, kao i uvijek, pozivamo sve zainteresirane da nam se priključe. Mi u Rodi u Dubrovniku isključivo djelujemo volonterski, dakle svi mi imamo nekako svoje poslove, djecu, obitelji, to van rada u udruzi i svi radimo volonterski. I zato nekako se možda čini mi bi voljeli toliko puno toga raditi i više, ali u biti ti kapaciteti jesu limitirani kada je sve isključivo na volonterskoj razini. Hvala vam puno što ste bili naša gošća. Hvala vam na pozivu. A vi, dragi gledatelji, naravno ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije. Do novog susreta, srdačan pozdrav!